Mačak u čizmama. Jedan mudar otac prije smrti ostavio trojici sinova darove. Najstarijemu mlin, srednjemu magarca, a najmlađemu mačka. Najmlađi je očajavao nad svojom budućnošću jer nije znao što započeti s običnim mačkom. U jednom trenutku reče mu mačak: "Ne očajavaj, ja nisam običan mačak." Mladić se začudio: "Pa taj mačak govori." No mačak ga je uvjerio da će mu pomoći. Za to je trebao samo šešir, vreću i čizme. Čim je dobio što je tražio, mačak se odjenuo, u vreću strpao zeca i zaputio se u kraljevsku palaču. Mačak je znao da je kralj veliki ljubitelj zečeva, koji su gotovo nestali iz kraljevskih šuma. Stoga je stao pred kralja i rekao: "Ovaj dar šalje moj gospodar, markiz od Karabasa." Kralj je bio oduševljen neobičnim mačkom u čizmama. Sljedećeg dana mačak u čizmama povede mladića do mosta kojim je svakog dana kraljevska kočija prilazila riječicu. Mladić je skočio u riječicu, a mačak u čizmama povikao kralju: "Dobri kralju, pomozite markizu od Karabasa, lopovi su mu ukrali odjeću." Kralj je odmah odjenuo mladića i uzeo ga u kočiju. Znatiželjni kralj htio je sa svojom kćeri posjetiti palaču markiza od Karabasa. Lukavi mačak u čizmama stoga je odmah krenuo u akciju. Prvo je posjetio okolne seljake. Njima je naredio da kralju, koji će uskoro tuda proći, kažu da je ovo sve zemlja markiza od Karabasa, ili će im u suprotnom pozvati strašnog diva. Mačak u čizmama zatim je odjurio u dvorac strašnog diva i odmah mu lukavo rekao: "Ljudi govore da si ti čarobnjak i da se možeš pretvoriti u svaku životinju. Možeš li se pretvoriti u lava?" "Naravno da mogu," zagrmio je div. "Lijepo, ali sigurno se ne možeš pretvoriti u miša." Izazivao ga je mačak znajući koliko je div tašt. Čim se div pretvorio u miša, mačak je skočio na njega i brzo ga pojeo. Odmah zatim mačak je uredio dvorac i spremno iščekivao kralja, princezu i mladića. Kralj je bio oduševljen veličanstvenim dvorcem markiza od Karabasa i njegovim velikim posjedima, a nije skrivao ni veliko poštovanje prema mačku u čizmama. Štoviše, kralj je bio vrlo zadovoljan što se njegova kći zaljubila u mladog markiza od Karabasa. Na kraju je sve završilo kao u bajci. Uslijedilo je veliko vjenčanje, a markiz od Karabasa i njegova prelijepa princeza živjeli su dugo i sretno. A mačak u čizmama? On je ispunio svoje obećanje mladiću, pa je do kraja svog života bio najradije viđen gost u njegovom dvorcu. Život mu je uistinu bio lijep.